Srdačan pozdrav svima! Na današnjem satu likovne kulture razgovarat ćemo o tome kako uporabom različitih materijala i konstruktivnih rješenja možemo oblikovati konstrukciju u prostoru. Prije nego krenemo, zamoliti ću vas da pripremite nekoliko stvari kako bi lakše pratili današnju lekciju. Za uvodni zadatak će vam trebati nekoliko predmeta iz vaše torbe ili sradnog stola, na primjer knjige, bilježnice, pernica, ravnalo ili nešto slično. Zatim traka papira koja može biti širine recimo 5 puta 30 cm. Nije bitno da je traka baš tolika, možete upotrijebiti i običan papir iz bilježnice ili A4 bijeli papir. Možete upotrijebiti već upotrebljeni ispisani papir koji vam više ne treba. Dakle, vaš je prvi zadatak da uzmete nekoliko predmeta iz svoje neposredne okoline, pernicu, bilježnicu i sl. I pokušajte od njih u jednoj minuti sagraditi neku konstrukciju koja će sama stajati. Dok pokušavate izgraditi vašu konstrukciju, pitati ću vas koliko ste iskusni graditelji. Vjerujem da svi imate neko iskustvo građenja, na primjer s Lego kockama. Jeste li koji puta pokušali graditi kulu od karata? Ili čak kuću na stablu? Ili barem toranj od kamenčića na plaži? Ukoliko jeste, a vjerujem da jeste, tada znate da će uspjeh vaše gradnje ovisiti o više stvari. A dvije najvažnije će biti materijal u kojem gradite, to je svojstvo osobine tog materijala, i način na koji međusobno povezujete dijelove u cjelinu. Nadam se da ste u međuvremenu uspjeli sagraditi konstrukciju od vaših knjiga i bilježnica i da se ona čvrsto drži. Riječ konstrukcija koristimo kada želimo opisati postupak kako je nešto izgrađeno, to jest postupak kojim su određeni dijelovi sastavljeni u cjelinu. S obzirom da niste imali puno elemenata na izbor za vašu gradnju, a još manje vremena, pretpostavljam da su vaše cjeline vrlo jednostavne. No u njima postoje oni dijelovi koji nešto nose i oni koji su nošeni. U arhitekturi one dijelove koji drže, tj. Nose neki teret, nazivamo nosači. To su najčešće stupovi, stubovi i zidovi. Dijelove koji su nošeni nazivamo teret. To su strop, svod, greda. Što su vaše konstrukcije od knjiga bili nosači? A što teret? Pogledajmo još nekoliko primjera. Vidimo da je u svakom od njih taj odnos postignut drugačijim materijalima i drugačijim načinom povezivanja elemenata. I prostori djeluju drugačije. Kakav dojam na vas ostavlja svaki od ovih prostora? Biste li voljeli boraviti u nekom od njih? Materijal u kojem se nešto gradi i način na koji se gradi, to je konstrukcija, mogu jako utjecati na oblikovanje prostora i na naš dojam. I upravo zbog toga na nastavi likovne kulture govorimo o njima. A sada uzmite onaj komad papira koji ste pripremili na samom početku i pokušajte od njega napraviti neki zanimljiv trodimenzionalni oblik koji će sam stajati. Možete ga saviti jednom ili više puta. Zatim usporedite svoju konstrukciju s ovim na fotografijama. Sliči li možda vaša konstrukcija na neku od ovih? Možete li ovdje prepoznati nosače i teret? Pa ne baš uvijek. Ponegdje prepoznajemo stup ili zid, no često nam se čini da zidovi ili strop lebde. Naime, ove su građevine građene od armiranog betona, bez betona unutar kojeg se nalaze čvrste čelične šipke.
Njih je moguće savijati i tako stvarati različite slobodne oblike. Što mislite? Bi li bilo moguće takve konstrukcije napraviti u kamenu ili cigli? Pa ne baš sve. Kao što ni vi niste mogli napraviti potpuno slobodne konstrukcije u materijalu u kojem ste gradili svoju prvu građevinu danas. No ploha papira s kojom ste radili drugi zadatak je bila savitljiva, a opet dovoljno čvrsta da od nje oblikujete takav slobodni oblik. Kakav dojam ostavljaju na vas ovi prostori? Biste li voljeli boraviti u njima? Prepoznajete li njihovu namjenu, čemu služe? Na slici broj 1 nalazi se muzej. Na slici broj 2 katedrala s velikim središnjim prostorom za okupljanje puna svjetla. Na ovoj slici vidimo natkriveni stadion. Podsjeća li vas na nešto ova konstrukcija? Možda na šator? Ili na paukovu mrežu? Ili na jedno i drugo, jer konstrukcija natkriva gledalište poput šatora. Ali prozirne ploče stoje na mreži tankih niti, poput onih na paukovoj mreži. Graditelji i arhitekti nerijetko pronalaze ideje za svoja rješenja upravo u prirodi, to jest načinu na koji su građeni oblici u prirodi. Također, arhitekti koji su smislili ove konstrukcije koje smo danas promatrali, istraživali su različite načine kako oblikovati prostor koji će služiti svojoj namjeni, ali će biti i zanimljiv našim osjetilima. Prijedlog za vaš današnji zadatak je upravo takav. Osmisliti i oblikovati konstrukciju i prostor koji će biti zabavni, tj. Koji će biti izazov za vaše osjetilo. Zamislite da se u vašem naselju planira izraditi mali avanturistički park i raspisan je natječaj za najbolji prijedlog, idejno rješenje tog parka. Kriteriji koje prijedlog treba zadovoljiti su da su sprave i građevine u parku neobičajnog oblika i stabilne. Prijedlog je potrebno predati u obliku makete. Dakle, izradite maketu u kojoj ćete dati prijedlog izgleda tog parka. Čime možete izraditi vašu maketu? Za građenje možete koristiti različite stvari koje imate kod kuće. Primjerice one stvari koje imaju više linijske osobine, kao što su slamke, štapići, čačkalice, grančice, žica, špaga. Ili pak one koje su više plošne, kartoni, papiri različite debljine, kartonske kutice, tube i sl. Razmislite koje su osobine tih materijala s kojima ćete raditi, kakve vam konstrukcije one omogućuju. Da bi ih povezali, možete koristiti škare, ljepljivu traku, tekuće ljepilo, plastelin, ukoliko ga imate kod kuće. I sve to onda možete prečvrstiti na neku podlogu. Ili deblji karton od neke kutije, cvjećarsku spužvu ako imate, ploču stiropora i sl. Mali savjet, ukoliko gradite od čačkalice i plastelina, možete ih spajati na ovaj način. Oblikujte manje kuglice u plastelinu, iste veličine, i zatim ih spajajte čačkalicama u različite geometrijske strukture. Ukoliko radite plohama papira ili tanje kartona, slobodno eksperimentirajte. Možete ih uvijati, savijati, preklapati. Osim onih kriterija koje smo naveli u natječaju, evo još nekih o kojima možete voditi brigu. Procijenite na skali od 1 do 5 koliko je vaša maketa nestabilna ili stabilna, jednostavna ili složena. Neuredna ili uredna, nepregledna ili pregledna, već viđena ili originalna. Želim vam puno uspjeha u natječaju, budite kreativni i zabavite se pri osmišljavanju vašeg parka.
Hvala na pažnji.